Kraljevina se smatra starom domaćom sortom sjeverozapadne Hrvatske. Tu je najviše i rasprostranjena, a osobito je poznata ona iz Nespeša kod Svetog Ivana Zeline. Još je poznaju pod imenima Imbrina, Brina, Moravna, Königstraube. Uzgaja se u manjoj mjeri i u Sloveniji, a u ostalim našim krajevima sasvim je nepoznata. Svakog tjedna, sorta jedna. Kraljevina je sorta osrednje osjetljiva na niske zimske temperature, na pepelnicu i plamenjaču, a jako je podložna napadu sive plijesni. Za branje dospijeva početkom listopada, a daje relativno visok prinos. Od kraljevine se proizvodi obično, konzumno, rekli bismo pučko vino. Kapljica je svijetle žučkasto-zelenkaste boje, o dobre godini ima lijep, mada neutralan, diskretan miris. Svakog tjedna, sorta jedna. Svježa je i uglavnom nema mnogo alkohola, tako da je pogodna za konzumiranje u ljetnim vrućinama. U kraljevini se kiseline brže razgrađuju nego u drugim sortama, pa se preporučuje popiti ju već u prvoj godini nakon berbe, jer što više odležava, više gubi na svježini. To je vino mladosti. Kraljevinu poslužite na 10 stupnjeva iz takozvane Riesling čaše, to je čaša tulipanova oblika, pri vrhu proširena otvora. I to uz perad, jaja, pečenja, sir, sirne savijače i bučnicu.